Stranka demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Poštovana gospođo Jasminka, poštovana porodica Tihić, draga rodbino i prijatelji, poznanici, suradnici našeg predsjednika, drage dame i gospodo, uvaženi gosti. Izuzetna mi je čast da danas govorim o našem rahmetli predsjedniku. Mnogi kažu da ljudi liče i da njihov karakter i život oboji podneblje na kojem su ponikli. Našeg predsjednika je obilježila njegova ravnica i njegova Sava i on je takav hodio cijeli život. Danas, kada ga ispraćamo iz ove parlamentarne sale, posljednji put prema njegovoj oazi mira kojoj je uvijek se željno vraćao, svome Šamcu, svojoj Savi, ne mogu da se ne sjetim i teških dana njegove borbe. Na ovome nepravednom svijetu predsjednik Tihić doživio je mnoge patnje, mnoga stradanja, mnoge uvrede, ali je uvijek svojim sigurnim, laganim korakom išao naprijed. Predsjedniče, u svome Šamcu doživi smiraj na ovom nepravednom svijetu, a gospodara svjetova molim da na onom boljem, pravednijem svijetu dobiješ nagrade za sve ono što si radio. A radio si jako puno, ne samo za Bošnjake, ne samo za nas iz Stranke demokratske akcije, nego za sve narode i građane ove zemlje. Rušio si nekad nepremostive prepreke, rušio si barijere, bio si prvi koji je pružao ruku i bio si uvijek na putu države Bosne i Hercegovine i svih njenih građana. Predsjedniče, bila je čast biti tvojim zamjenikom i saradnikom. Nastavljamo putem koji si nam zacrtao. Predsjedniče, neka ti Bog svemogući podari džennet i neka ti je lahka zemlja bosanska.